Dakle, razvoj društva je u kontinuiranoj interakciji sa razvojem tehnologije. Ljudi su najprije izmislili tehnologiju. Tehnologija im je omogućila nekakav drugačiji način rada, života. Naravno, omogućila im je da dolaze do novih spoznaja i ta jedna interakcija razvoja društva, razvoja tehnologija dovela nas je praktički u situaciju da je svijet u svom općem razvoju kvantnim skokovima ili neko bi to rekao revolucijama, društvenim revolucijama koje su prouzrokovane tehnologijom. No da se zaista radi o kvantnim skokovima je i europska strategija Horizon 2020, odnosno Europa 2020, u kojemu se naprosto identificiraju što su to najveći društveni izazovi i kako tehnologijama rješavati ili riješiti te najveće društvene izazove. Ono što je specifično za naš studij politehnike je naprosto da imamo različite instance ili različite oblike tih tehnologija od elektrotehnike, računarstva, zatim graditeljstva, informatike i poseban dio strojarstva, odnosno unutar strojarstva robotike, odnosno mehatronike i robotike. Dakle, jedna područja koja su međusobno postala sve više i više povezana. Jedan sjajan primjer te opće povezanosti nam daje inteligentna građevina. Što je to sve što od nekakove tradicionalne građevinske tehnologije moramo učiniti i materijala i što to moramo udahnuti da bi ta građevina, da li je to kuća, da li je to stan, da li je to grad u krajnjoj liniji, dakle nekakva urbanistička tvorevina, da bi ona poprimila takove oblike funkcioniranja života i suživota s ostalim građevinama, a sa kojom se mi možemo uključiti u naše svjetsko, odnosno europsko i svjetsko okruženje. Iz tog razloga je još prije 3 godine Tehničko veleučilište u Zagrebu pristupilo oblikovanju strategije dugoročnog razvoja Tehničkog veleučilišta u Zagrebu do 2025. godine. Jer ukoliko želite raditi studijske programe, odnosno nove studijske programe, ne možete raditi sada u ovoj godini za sljedeće 2 godine. Nećete to stići napraviti, pa čak i pod pretpostavkom da stignete napraviti zbog inercije administracije, taj proces traje duže. Mi smo išli naprosto na horizont 2025 i u tom horizontu smo identificirali koja su to naša strateška područja i za takova strateška područja smo ili temeljem takovih strateških područja aplicirali na europski projekt, odnosno projekt koji je financiran iz Europskog socijalnog fonda, koji smo mi nazvali Politehnika 2025. Što je obuhvat Politehnike 2025? Prije svega, u području primjene tehnologije. Primjena tehnologija e-zdravstva ili elektroničkog ili digitalnog zdravstva na specijalističkim studijima. E-zdravstva u kojemu ulazeći sa svih aspekata sigurnosti i zdravlja čovjeka, sa svih aspekata institucija, primarne zdravstvene zaštite, bolničkih informacijskih sustava, osiguranja pratećih kao službi ili sustava javnog zdravstva, želimo identificirati što je to novo u tehnologiji što ljudi moraju ovladati kako bi mogli i racionalizirati, odnosno ostvariti ove najpozitivnije efekte održavanja, dugoročnog održavanja zdravlja čovjeka. Naravno, ide i programsko inženjerstvo, odnosno klasična, da tako kažemo, informatika i računarstvo, jer ono što mijenja sustave je takova informatika i računarstvo. Jedno specifično područje je mehatronika. Spoj mehanike, elektrotehnike, robotike, iako smo mi u jednom svom programskom segmentu implementirali u našim projektnim ishodima industrijsku robotiku kao jedan od studijskih programa na kojemu radimo. I svakako je važan dio zaštita ljudi u području ortotike i protetike, odnosno u području spoja medicine i računarstva, medicine i mehatronike, medicine i trodimenzionalnog printanja, dakle čitavog jednog dijela koji je potpuno novi i sa kojim se mi u našim studijskim programima stavljamo gotovo u vrh priznatih
priznatog stjecanja kompetencija za najviše svjetske profesionalne kategorije, kao što je to ISPO jedna od takvih kategorija. Nakon toga, dakako, u sigurnost informacijskih tehnologija i jedan od studijskih programa je sigurnost, informacijska sigurnost i digitalna forenzika. I naravno sve ove druge pojavnosti koje se sada pojavljuju već danas u toj svojoj međusobnoj zavisnosti. Nisam spomenuo jedan od važnih sadržajnih obuhvata naših studijskih programa, a to je multimedija i dizajn, jer ne samo kao autonomni studijski program, koji je izuzetno važan, nego je kao jedan od tih elemenata konvergirajućih tehnologija u svim ovim ostalim područjima.